Evo, dobrodošli na redovnu konferenciju gradskog HSLS-a grada Zagreba. Danas ćemo se osvrnuti na dvije aktualne teme u gradu Zagrebu. Prva se tiče otpada, druga prometa. To su rak rane. Nekako prati to cijeli mandat našeg gradonačelnika Tomislava Tomaševića. Pa evo, umjesto sustavnog rješavanja gospodarenja otpada, opet imamo eksperimente koji, nažalost, opet se razbacuje našim novcima, pa tako zadnji u nizu je ovaj nedavni raspisani natječaj od čak 12 milijuna eura za odvoz komunalnog otpada iz grada Zagreba. To nema nikakve logike, jer umjesto da se investira, da se počelo već graditi primjerice sortirnica za koju već postoji građevinska dozvola, kompostana i centar za obradu otpada, razbacuje se, baca se novac na odvoz komunalnog otpada iz grada Zagreba, s tim da to još nije završna cifra, jer to je samo za transport komunalnog otpada. A gdje je tu, pitamo se i mi u gradskom HSLS-u, koliko će još koštati samo odlaganje i oporaba? Ili možda neko misli da će neko od ostalih lokalnih zajednica i možda ili u inozemstvu primiti taj otpad besplatno? Bojim se da takva stvar nije moguća. S druge strane, pitamo se gdje su nestale te zelene politike gradonačelnika Tomaševića i njegove platforme Možemo. Jer primjerice, njihovo glavno obećanje predizborno, na čijem valu su i najviše i dobili glasova, je bilo zatvaranje odlagališta otpada Jakuševac. Ono ne da nije na vidiku, nego i zadnjim prijedlozima izmjene GUP-a vidljivo je da se mijenja iz zone zaštićenih voda V2 u infrastrukturalno područje, što drugim riječima znači da prema postojećem planu gospodarenja otpada se mogu tamo graditi novi objekti za gospodarenje otpadom. Tu možemo samo zaključiti da ne samo da nije zatvoreno naše najveće odlagalište otpada u gradu Zagrebu, nego je vrlo upitno kada će uopće to i biti. Za kraj, možemo samo rezimirati da Tomašević i njegova ekipa, umjesto da spaljuju otpad koji guši ovaj grad Zagreb, oni i dalje spaljuju naše novce.